Muslimani iz cijelog svijeta slave Kurban Bajram. Odlaze u džamije na molitvu i organiziraju žrtvovanje koze, janjeta, krave ili deve. Na putu do džamije pozdravljaju jedni druge i čestitaju praznik. Prije svega, sretan praznik svima. To je praznik žrtve. Ovdje žrtvujemo životinje i slavimo kako je naš poslanik želio. Radimo ono što su radile generacije prije nas. Danas imam jednu ovcu. U svakoj obitelji to ovisi o njihovom budžetu. Svaki radi ono što želi. Ali trebali bismo zaklati jedu po obitelji. Proslava obilježava spremnost proroka Ibrahima da žrtvuje svog sina Ismaila, nakon što mu je Bog došao u snu i naredio mu to. Na kraju je Bog ipak intervenirao, poslavši ovna da bude žrtvovan umjesto Ismaila, prema Kuranu. Praznik se obilježava u mjesecu Zulhidže, posljednjem mjesecu islamskog kalendara, tijekom kojeg se od muslimana očekuje da obave hadž, sveto hodočašće u Meku. Reći ću nešto što je Bog tražio da kažem. Danas će biti molitva povodom svetog Kurban Bajrama, nakon čega će šejk izreći nekoliko lijepih riječi o prazniku. Što radimo na praznik? Kako žrtvujemo janje Bogu? Naravno, naš prorok Ibrahim želio je učiniti ono što mu je Bog naredio i nakon što je došao učiniti što mu je Bog tražio, Bog mu je poslao janje i ono je bilo umjesto Ismaila. I mi žrtvujemo iz tog razloga. Nadam se da će svima biti sretan praznik. Kako bi proslavili Bajram, muslimani ujutro na Bajram odlaze u džamiju na posebne molitve. Obitelji također posjećuju voljene na groblju. To je prilika da ljudi dođu, jer nisu uvijek slobodni, nego samo tijekom praznika. Tako ljudi dolaze u posjet kako bi se prisjetili onih koji su preminuli. Nemojmo zaboraviti, čuvajmo ih u svojim mislima, jer ćemo i mi jednog dana biti ovdje. To je dobro poznat običaj. Mnogi muslimani obilježavaju blagdan organiziranjem žrtvovanja životinje u čast spremnosti proroka Ibrahima. To služi kao simboličan podsjetnik muslimanima da slijede Božju zapovjed. Neke obitelji same će žrtvovati životinje, dok će druge donirati novac pouzdanim humanitarnim organizacijama ili udrugama koje će organizirati žrtvu i podijeliti meso u ime obitelji. Ovaj blagdan je za muslimane prilika da se usmjere na duhovnu odgovornost, samopromišljanje i obnovu. Oni mole Boga da ih očisti od prošlih grijeha i da započnu iznova u novoj godini.